blagdan je svih svetih, misna slavlja u crkvama diljem biskupije. Nova pedijatrica kreće s radom kroz sljedećih 15 dana. Vjernici posjećuju posljednja počivališta svojih pokojnika. Dobar vam dan, poštovani gledatelji, pratite vijesti Libertas televizije. Blagdan je svih svetih, a tom prilikom podsjetili smo se što se danas, ali i sutra obilježava. To je naša tema dana, o kojoj nešto više kasnije, ali evo i ukratko najave na početku. Sami blagdan svih svetih, crkva se spominje svih onih koji su živjeli svetim životom, bilo onih koji su od crkve službeno proglašeni svetima, koji su kanonizirani, bilo onih koji nisu službeno proglašeni, jer i sami znamo da su mnogi ljudi u našim sredinama sada, a i kroz povijest živjeli svetim i svetačkim životom, što je sami poziv svakog kršćanina da bude svet i da živi svetim životom, jer i sam Isus Krist nas na to poziva. Mokošica će ovaj mjesec napokon dobiti pedijatrijsku ambulantu. Nova pedijatrica trebala bi s radom početi kroz sljedećih 15 dana. Nakon duge potrage u Mokošicu napokon stiže nova pedijatrica. Grad Dubrovnik je obnovio i uredio prostor površine 150 metara kvadratnih u Vinogradarskoj ulici, a Dom zdravlja Dubrovnik je preuzeo pedijatrijsku ambulantu na upravljanje. Kako je gradonačelnik Franković u emisiji Libertas televizije na kavi s gradonačelnikom otkrio, nova pedijatrica stiže s područja Krka. Pedijatar je na vidiku, ugovor će biti potpisan 1. studenoga sa pedijatricom koja nam dolazi, koliko me gospodin Bazdan informirao, s područja Krka. Radi se o pedijatrici koja je ujedno i kardiolog, tako da je to još jedan dodatni plus u cijeloj ovoj priči. Opremu za pedijatrijsku ambulantu je potrebno kupiti. Obzirom da mi nismo imali sredstva u proračunu grada Dubrovnika, ja sam zamolio Zakladu Blaga djela da oni kupe navedenu opremu vrijednu preko 200.000 kuna. Oni su to sa zadovoljstvom prihvatili. Ja im se i ovim putem zahvaljujem na tome, jer je to uistinu velika stvar da sudjeluje i Zaklada u ovom jednom iznimno dobroj akciji. Tako da bi mi, ako sve bude u redu, sve bude štimalo, negdje u studenom mjesecu mogli imati i pedijatrijsku ambulantu i ambulantu za logopeda u potpunosti opremljenu, spremnu pružiti uslugu ljudima. A čini se da će to zaista biti tako, jer je opremanje nove ambulante pri kraju. A također bi uskoro trebao biti spreman i stan u kojem će nova pedijatrica živjeti. Dakle, pri kraju je dolazak opreme u pedijatrijsku ambulantu. To je ono što nedostaje za puni rad pedijatrijske ambulante. Što se tiče stana za liječnicu, također je pri kraju. Završavaju se završni obrtnički radovi i uređenja, a iza toga ide i sama oprema koju će kupiti Dom zdravlja, financirati grad Dubrovnik. Sve je i to naručeno, tako da uistinu se radi evo od nekoliko dana. Hoće li to biti negdje do 15.11. naš očekivanje da do tada sve pristigne i da se onda može početi sa radom. Kada ambulanta u potpunosti bude opremljena, bit će potrebno dobiti zeleno svjetlo od resorne službe Ministarstva zdravstva. Dakle, sve kad krene se u punu funkciju, treba doći naravno i resorne službe iz Ministarstva zdravstva kako bi potvrdile da je prostor ispravan, da je prostor uredan za početak rada. To će naravno sve biti u sklopu ovog svečanog otvaranja i onda će evo vrlo skoro naši najmlađi, ne samo iz Mokošice, nego sa cijelog područja grada, dobiti još jednog pedijatra. Grad Dubrovnik će prvih godinu dana financirati sve troškove pedijatrice i medicinske sestre, dok se ne ispuni kvota po kojoj će pedijatrica moći raditi po sustavu HZZO-a, odnosno dok HZZO ne preuzme teret njezine plaće. Dubrovački vijećnici u ponedjeljak će ponovno sjesti u svoje klupe, a što će se sve naći na dnevnom redu 25. sjednice gradskog vijeća, zna Marijana Matulović-Smoljan. Na 25. sjednici gradskog vijeća raspravljat će se o 36 točaka. Sjednica će početi s vijećničkim pitanjima, nakon čega će se raspravljati o rebalansu proračuna. Mislim da je za građane definitivno najvažnija odluka rebalans proračuna, prilika da naši sugrađani vide
koje projekte je gradonačelnik realizirao, što je na početku godine obećao kroz proračun i koji su razlozi da neke projekte rebalansiramo, jer se dio projekata radi u sljedećoj godini, nužno je osigurati dovoljno financijskih sredstava za započinjanje nekih novih projekata. To je ono što, vjerujem, sve naše sugrađane najviše zanima. Što ćemo raditi, što smo radili ove godine, ali još važnije što ćemo raditi sljedeće godine. Na sljedećoj sjednici vijećnici će prvi put čuti izvješće o radu direktorice turističke zajednice, i to za 2017. i 2018. godinu. Primijetio sam da je ta točka izazvala zanimanje javnosti. Ne mislim, osobno se radi o nečemu neobičajeno, mislim da je dobro i kvalitetno da imamo priliku vidjeti što je sve dobroga turistička zajednica napravila prosljedne dvije godine. Takve su tonovi rasprave bili na zadnjoj sjednici gradskog vijeća. Gradonačelnik je predsjednik turističke zajednice i on je uvrstio tu točku u dnevni red. Mislim da ćemo svi zajedno na neki način biti puno pametniji kad ta točka prođe. Na dnevnom redu bit će i prijedlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o ugostiteljskoj djelatnosti na području grada Dubrovnika. Gradonačelnik je suprotno svom uvjerenju, a moram priznat puno bliže mome uvjerenju, na neki način promijenio i oblikovao odluku o puštanju glazbe na javnim površinama tijekom ljetnih igara, tih 40 dana. Naši građani su se izjasnili u istraživanju javnog mijenja da nisu zadovoljni da grad u 11.30 završava s glazbom na javnim površinama i ta glazba će biti do ponoća i po. Naravno, bitan detalj da ta glazba koju puštate ili ono svirate, izvodite ispred lokala, se neće moći čuti na kraj Straduna ako ste vi na drugom kraju grada. Prema tome mora biti red po razini buke, ali živa glazba svakako doprinosi poboljšanju to ponude u gradu. Također Potrebica je otkrio i kako će vijećnici raspravljati o preimenovanju jedne gradske ulice. Možemo, sa zadovoljstvom mogu najaviti i uvjerenje da će nadležni odbor za imenovanje ulica prihvatiti prijedlog koji je upućen u proceduru, a to je da naš general Janko Bobetko, zapovjednik Južnog bojišta, konačno u gradu dobije ulicu. I vjerujem da ćemo imati u gradskom vijeću konsenzus, jer se zasigurno radi o osobi koja je obilježila akciju deblokade Dubrovnika, a nismo je do sada u gradu dostojno im dali povijesni značaj koji im pripada. O kojoj ulici riječ? Radi se o ulici u Gružu Stjepana Cvića, uz napomenu da će dodatak te odluke svakako biti da svi naši sugrađani koji žive u toj ulici, a moraju mijenjati osobne dokumente, račune za njih će platiti grad Dubrovnik. Sjednica gradskog vijeća održat će se u ponedjeljak s početkom u 11 sati, a možete je pratiti uživo u prijenosu na Libertas televiziji. A točka o izvješću direktorice turističke zajednice grada Dubrovnika osobito je zanimljiva predsjedniku Dustre Željku Ragužu. Na posljednjoj sjednici gradskog vijeća održanoj u rujnu Željko Raguž osvrnuo se na rad turističke zajednice grada Dubrovnika, pitavši kome ona podnosi svoja izvješća. Kazao je tada kako je jedini zadatak turističke zajednice odlazak na sajmove i ubiranje dnevnica. Stoga sada ističe kako je sretan da će se izvješće o radu direktorice predstaviti na sljedećoj sjednici koja će se održati u ponedjeljak. Drago mi je da ide ta točka, znači izvješće o radu turističke zajednice, i sigurno da ćemo biti aktivni po navedenoj točki, ne kako neko govori zato što imamo nešto protiv same direktorice, već imamo općenito protiv o radu turističke zajednice, ali na način da budemo konstruktivni kako bi ta turistička zajednica u budućnosti bila bolja, kako bi što više radila na promidžbi grada Dubrovnika, što u ovome trenutku smatramo da ima puno propusta i puno manjkavosti, kako bolji mogu biti. Raguž je otkrio i što zamjera turističkoj zajednici. Prije svega, veći su rashodi nego što su sami prihodi. Kad znamo da su prihodi veliki, onda to isto govori nešto za sebe. Ne bi isto tako trebalo biti problem što su veći rashodi, ali da smo mi na neki način puno bolje prezentirani i u zemlji i u svijetu nego što to zaista jesmo. Broj poznatih osoba koji dođe u grad Dubrovnik dođu i pođu nezamijećeno. Isto tako ta brojna putovanja, nemamo nikakve konkretne zaključke što se na njima dogovori, da li se na nijednom takvom sajmu potpisao nekakav ugovor o nekakvim konkretnim stvarima koje se trebaju dogoditi za grad Dubrovnik. Sigurno da nije. Isto tako ni to svjetsko prvenstvo gdje smo bili apsolutni bum, nikako nismo iskoristili na način da prezentiramo destinaciju, i to su neke od tema koje ćemo sigurno otvoriti na sjednici gradskog vijeća. Također ističe kako građani imaju pravo znati kakve rezultate turistička zajednica ostvaruje, budući da ju financiraju kroz pristojbu koju plaćaju. Ako imate izgodnu
godinu da se nitko nema pravo ni upitati nešto o radu turističke zajednice, a većina građana grada Dubrovnika je kroz samu pristojbu i plaćaju, onda to nešto što nije normalna situacija. Tako da građani su sigurno kako žele znati šta je u Čistoći, u Vrtlaru, u Luci, u Sanitatu, onda tako žele znati šta je i u turističkoj zajednici. A Raguž bi sve što ga zanima o radu turističke zajednice i njezine direktorice Romane Vlašić trebao saznati u ponedjeljak na sjednici gradskog vijeća. Ugostitelj je ubrzo očekuje obavezno ugrađivanje mastolovaca. Koje sve obaveze očekuju ugostitelje i u kojoj je fazi čišćenje kanalizacije u povijesnoj jezgri, pogledajte u prilogu. Dubrovačkim ugostiteljima nedavno je najavljen još jedan uvjet ako žele imati javne površine u zakupu. Radi se o mastolovcima koji bi između ostalog trebali održati gradsku kanalizaciju čistom i funkcionalnom. Dakle, sukladno odlukama grada Dubrovnika, odnosno gradskog vijeća grada Dubrovnika, kreće primjena javnih površina koje su date na korištenje ugostiteljskim objektama. Na 5 godina su dobili zakup, ali uz obvezu ugradnje mastolovca unutar prve godine korištenja ugovora. Ukoliko se na kraju prve godine korištenja ugovora ne ugradi mastolovac, onda će se isti ugovor automatski raskinuti. Da bi ugovor nastao biti pravovaljan, krajem godine će svi oni koji su ugradili mastolovce treba donijeti potvrdu o ugrađenom mastolovcu koji će biti sastavni dio ugovora i nakon toga se smatra da je ugovor ispunjen i da se može nastaviti konzumirati i iduće 4 godine. Mastolovci će dakle biti važan dio ugovora. Zbog pretjerane masnoće početkom godine provelo se veliko čišćenje kanalizacija u staroj gradskoj jezgri. Mislim da je iznimno važno napomenuti činjenicu kako imamo velikih problema s masnoćom, kako smo očistili onaj jedan dio ispod Straduna. Međutim, unatoč svemu tome, ponovno se nakupila velika broj količina masnoće, što je potrebno ukloniti i izbjeći daljnja takva događanja upravo ugradnjom mastolovca. Tako da će mastolovci to pitanje riješiti. Ja vjerujem naravno da nitko od ugostitelja nije spreman riskirati ne ugradnjom mastolovca, ne korištenjem takvog jednog uređaja, a mislim da nam je svima zaštita spomeničke baštine prioritet. Neki dijelovi kanalizacija će se čak trebati ponovno čistiti, no izgleda da će se za nastavak čišćenja ipak trebati još pričekati. Dakle, taj dio je vezan za europski projekt, obzirom da još uvijek nismo dobili sve potrebne odluke po pitanju financiranja europskim novcem. U ovom trenutku ćemo sačekati pa ćemo onda čim dobijemo krenuti dalje. Grad nizom projekata pokušava održati funkcionalnost Dubrovnika, pogotovo stare gradske jezgre. Pitanje je sada samo hoće li svi ugostitelji imati sredstva za ispunjavanje svih novih uvjeta. Dubrovačke place već su danima pune cvijeća, a izgleda da interes ni danas nije bio manji. Blagdan svih svetih jutros je na placi u Gružu i obližnjem parku Luja Šoletića okupio velik broj sugrađana. Većina njih se za ovaj blagdan pripremila jučer, a oni koji nisu stigli došli su u kupnju cvijeća danas. Prodavači su, kažu, većinom zadovoljni. Evo, dobro, hvala Bogu, nema, vidiš, gotovo je. Jeste bili tu jučer? Jesam 2 dana već. Danas 3. To mislim da je to gotovo. I kad je kraj radnog vremena? A evo sad kad se ovo prodave 3-4 aranžmana i onda je gotovo. Sve dobro, moramo se zadovoljiti što imamo. A izbor cvijeća je bio velik. Sve je ističu domaće i nije preskupo. Po 5 kuna, evo, popularno, nije baš tako. Samo 5 kuna? Samo 5, duša, ali one su tamo skuplje jer su malo bolje, ajmo reći, otvorile. Koliko koštaju recimo ove tu? 50 kuna. Ipak je to rad, treba uložiti truda u to da se napravi. A ove veće? 80-100, tako se kreću. Pa standardne su cijene, ništa nije novo. A odakle ovo cvijeće i tko ga je radio? Šumeta, moje baš. Da. Tako da sam radila ja, prijateljica mi je priskočila u pomoć i djeca i tako. Svatko od njih kaže ili pomaže prijateljima ili prodaju uz pomoć obitelji. Najviše cvijeća ipak dolazi iz Komolca. Najbolje cvijeće i radni ljudi koji vole raditi i treba ovo uraditi, cijele godine čupa travu i polijevati. Ali trud se ipak isplati. Tako je, no, kraju nema, bez truda nema ništa. A trudili su se i prodavači na Boninovu koji ističu da je zadnjih dana bilo dosta posla, pogotovo zbog pozicije na kojoj se nalaze. Pa prodaja
Za sad ide dosta dobro, evo danas nam je osnovno završni dan, još finalno kome je ostalo za nešto kupit, ali većinom evo, sve smo prodali. Još danas ima više posla nego je bilo juče, juče smo bilo isto ludilo od posla, mislim u nas vas da ima posla. Nakon kupnje cvijeća građani su se uputili na grobove svojih najmilijih, znajući da smrt nije kraj. Blagdan je svih svetih. Tom prilikom podsjetili smo se što se to danas, a što sutra obilježava. Groblja u Dubrovniku, pa tako u okolici šire, ovih dana izgledaju uistinu posebno. Već cijeli ovaj tjedan mnogi vjernici okupljaju se kako bi molili za preminule bližnje, ali kako bi se prisjetili njihovih života. Sad kada je sam blagdan svih svetih došao, podsjetili smo se što se danas točno slavi. Sami blagdan svih svetih, crkva se spominje svih onih koji su živjeli svetim životom, bilo onih koji su od crkve službeno proglašeni svetima, koji su kanonizirani, bilo onih koji nisu službeno proglašeni, jer i sami znamo da su mnogi ljudi u našim sredinama sada, a i kroz povijest živjeli svetim i svetačkim životom, što je sami poziv svakog kršćanina da bude svet i da živi svetim životom, jer i sam Isus Krist nas na to poziva. A groblje na Boninovu pravi je pokazatelj koliko vjernika je ovaj tjedan došlo obići grobove svojih bližnjih. Pa evo ovdje na Boninovu vidimo da dosta ljudi, dosta je frekventno, dosta ljudi prolazi, već par dana debelo se donosi svijeće, da na sami dan groblje, na sami dušni dan i svi svete groblje osvane, okićeno i da bude prepuno svijeća, jer ipak je to dan spomena svih naših vjernih pokojnih. Sutra onda slijedi dušni dan na koji vjernici mole za one za koje nema tko moliti. Pa na dušni dan spominjemo se, kao što sam već rekao, svih onih vjernih mrtvih, napose onih za koje nema tko moliti, jer nisu svi oni koji su pokojni, nisu svi bili sveti, tu je ta jedna glavna razlika. Na svi svete spominjemo se onih koji su živjeli, bili sveti, živjeli svetačkim životom, a na dušni dan spominjemo se svih vjernih mrtvih, kao što sam rekao, na posljednji za koje nema ko moliti. Ove blagdane mnogi koriste kako bi se vratili u rodne krajeve te provode vrijeme s voljenima. Dosta ljudi odlazi u mjesta odakle potiče, nazad u Hercegovinu, u Primorje, u Bosnu, odlaze biti sa svojima doma starijima, odlaze posjeti svoje pokojne, njihova posljednja počivališta. Vjernici ovih dana naravno idu i na mise, a ovi blagdani nisu samo vezani u smrt, već su vrijeme za razmišljanje o životu. Vlada je sa jučerašnje sjednice u Sabor poslala prijedloge izmjena zakona iz četvrtog kruga porezne reforme. Više donose poslovne minute. Četvrtim krugom porezne reforme predviđeno je porezno rasterećenje od 2,4 milijarde kuna. Ministar financija Zdravko Marić rekao je da ukupno rasterećenje u sva četiri kruga iznosi gotovo 9 milijardi kuna. Prema prijedlogu izmjena zakona o porezu na dodanu vrijednost od početka 2020. obračunavala bi se snižena stopa PDV-a od 13% za pripremanje i usluživanje jela i slastica u i izvan ugostiteljskih objekata. Procjenjuje se da će sniženje stope PDV-a za ugostiteljstvo utjecati na smanjenje prihoda državnog proračuna za oko 900 milijuna kuna godišnje. Izmjenama zakona o porezu na dohodak predlaže se porezno rasteretiti rad mladih i to umanjenjem obveze poreza na dohodak za 100% za mlade do 25. godine života, a za 50% za one od 26. do 30. godine. Također bi se ukinulo izdavanje poreznih rješenja za paušalne obveznike poreza na dohodak, što se obrazlaže smanjenjem administrativnog opterećenja za obveznike koji obavljaju samostalnu djelatnost. Izmjenama općeg poreznog zakona želi se urediti područje korištenja poreznih pogodnosti protivno svrsi zakona. Naime, Ministarstvo financija primjećuje da se to događa u nekoliko modela postupanja. Primjerice, kada poslodavac za posao koji ima obilježja nesamostalnog rada, ugovara s poreznim obveznikom druge načine za obavljanje posla ili koristi organizacijske oblike koji su oporezivi nižim poreznim stopama. I ovog vikenda niz sportskih događanja u našoj županiji. Libertas Info.
Od danas se plovi po novom plovidbenom redu do otoka Lokruma, priopćili su na Facebook stranici. Prvi brod za otok Lokrum bit će u 10 sati, a posljednji brod s otoka ići će u 16 sati. A detaljan raspored novog plovidbenog reda može se pronaći na našoj internetskoj stranici liberoportal.hr. Zbog radova na vodovodnoj mreži bez vode će u povijesnoj jezgri grada biti ulica Svetog Dominika i Peskarija u ponedjeljak u vremenu od 8.30 do 10.30. Prema novom zakonu o sigurnosti prometa na cestama koji je stupio na snagu u kolovozu ove godine, od danas su obvezna kratka svjetla na svim automobilima tijekom cijeloga dana. Onima koji voze bez upaljenih kratkih svjetala po danu prijeti novčana kazna od 300 kuna. U sklopu petog kola rukometne paket Premier Lige, rukometni klub Hrvatske mladeži Dubrovnik dočekat će momčad Velike Gorice sutra u 18 sati u sportskoj dvorani Gospino polje. Dubrovnik se nalazi na 8. mjestu uz jednu pobjedu, jedan remi i 3 poraza, dok je Velika Gorica na 3. mjestu. Sat vremena poslije na gradskom bazenu u Gružu u sklopu regionalne vaterpolo lige sastaće se vaterpolski klub Jug i Primorac Kotor. Nogometni klub Gošk Dubrovnik 1919 će na gradskom stadionu Lapad u 11. kolu dočekati Primorca iz Biograda. Utakmica se igra sutra u 14 sati. U isto vrijeme će u Metkoviću Neretva igrati susret protiv Zmaja iz Blata. Dan poslije u nedjelju u Opuzenu se u 14 sati sastaju Neretvanac i Kamen. Do kraja tjedna dežurna je ljekarna u Gružu. Jedna video igra izazvala je negativne reakcije u Rusiji. O čemu se točno radi, pogledajte u našoj rubrici Libertas hashtag. Kao i svake godine, novo izdanje video igre Call of Duty privuklo je veliku pažnju gamera i medija. Novog puta igra se nije našla u središtu pažnje zbog atraktivne grafike ili neke slične odlike, već zbog brojnih negativnih kritika koje dolaze iz Rusije. Problem je, kako su naglasili neki korisnici društvenih mreža, u antiruskoj propagandi i demoniziranju Rusije. Iako su iz Activision Blizzarda komentirali kako misije u igri ne predstavljaju događaj stvarnog života, misija Autocesta smrti koja se odvija u izmišljenoj zemlji Urkistan sadrži smatraju gamer iz Rusije neke poveznice sa stvarnim situacijama. U igri Call of Duty Autocestom smrti nazvana je cesta koju su Rusi bombardirali tijekom invazije, ubijajući pri tome ljude koji su pokušavali pobjeći. No ta virtualna cesta iz igre uvelike podsjeća na stvarnu Autocestu 80 koja povezuje irački grad Basru i kuvajski grad Al-Džahru. Ta je cesta tijekom Zaljevskog rata prozvana Autocestom smrti, jer su na njoj američki vojnici ubili stotine iračkih vojnika. No kako su s vremenom otkrili neki novinari, u toj kolonji oni nalazili su se i civili, radnici i rodbina vojnika koji su bili izloženi cjelodnevnom napadu. Navodno se dio ljudi čak i predao, no vojska nije imala milosti ni prema njima. Brojni Rusi novi su Call of Duty, odnosno upravo tu misiju, vidjeli kao pokušaj ponovnog pisanja povijesti, te prikaza borbi u kojima se loši Rusi bore protiv dobrih Amerikanaca, dok su u stvarnosti na toj cesti ubojstvo počinili američki vojnici. Nezadovoljstvo igrom izrazili su i na portalima na kojima se ocjenjuju igre, pa je tako prosječna ocjena za Call of Duty Modern Warfare za PlayStation 4 samo 3,2 od 10. U vikendu pred nama očekuje nas, nažalost, dosta kiše. Više u minutama koje slijede, vremenska prognoza. Do kraja dana će biti djelomice sunčano uz postupan porast na oblake prema noći. Umjerena do jaka bura duž obale je oslabila već u prvom dijelu dana, a poslije podne okrenula na slabo do umjereno jugo. Najveće dnevne temperature zraka kreću se između 16 i 20 stupnjeva. U podne je župa mjerila 21 stupanj, Gorica 20, Gruž, Mokošica, Lapad i Cavtat 19, dok je na grudi bilo 17 celzijevih stupnjeva. Vid, Metković i Vela Luka 19 stupnjeva, Korčula, Lastovo, Mljet i Ploče 18 celzijevih stupnjeva. Za vikend će biti promjenjivo oblačno, mjestimice uz kišu, uglavnom na Jadranu i predjelima uz njega. Biće i pljuskova s grmljavinom koji lokalno mogu biti izraženiji, a pogoršanje se očekuje već kasno večeras i rano ujutro, a trajat će sve do ponedjeljka. Na Jadranu će puhati umjereno do jako jugo i južni vjetar. Najniže jutarnje temperature zraka od 11 do 16, a najveće dnevne od 17 do 20 stupnjeva. Promjenjivo vrijeme nastavlja se i od idućeg tjedna. Od ponedjeljka će kiša i oblaci malo popustiti, ali nove padaline očekuju se već od srijede.
Na južnom Jadranu vjetar 18 čvorova, tijekom poslijepodneva će okrenuti na slabo jugo, a sutra prema sredini dana jugo će iznositi i do 26 čvorova. More malo ili umjereno valovito, a sutra u jačanju na jače valovito, vidljivost od 10 do 20 km. A biometeorološke prilike će se sutra pogoršavati tijekom cijeloga dana. U drugom dijelu dana se kod meteoropata mogu javiti glavobolja, razdražljivost, umor i slabije raspoloženje. U noći na nedjelju moguće su i tegobe sa snom. Bilo je to sve u današnjim vijestima, poštovani gledatelji. Ostanite i dalje uz svoje male ekrane ili uz live stream i pratite naš program. A uz to pratite i naše društvene mreže. Čitajte Glas grada i Libero portal. Želimo vam ugodan vikend. Doviđenja.